Padeži. U hrvatskom jeziku ima 7 padeža. Prvi je padež nominativ. Odgovara na pitanja tko što postoji. Na primjer, postoji lopta. Drugi je padež genitiv. Odgovara na pitanja koga čega nema. Na primjer, nema lopte. Treći je padež dativ. Odgovara na pitanja komu čemu prilazim. Na primjer, prilazim lopti. Četvrti je padež akuzativ. Odgovara na pitanja koga što vidim. Na primjer, vidim loptu. Peti je padež vokativ. Vokativ nema padežna pitanja, nego usklike oj, ej. Na primjer, oj, ej, lopto. Šesti je padež lokativ. Odgovara na pitanja o kome, o čemu govorim. Na primjer, o lopti. I sedmi je padež instrumental. Odgovara na pitanja s kime čime se ponosim. Na primjer, ponosim se loptom. Nominativ je padež imenovanja. Najčešće imenuje vršitelja radnje, a u rečenici može biti subjekt i dio imenskoga predikata. Na primjer, moja mama poslala ti je knjigu. Opet sam bolestan. Genitiv izriče građu. Na primjer, hoćeš čaj od kamilice. Izriče djelomičnost. Hoćeš da ti ispečem kolača. Izriče pripadnost. Bolest prijatelja me uznemirila. Genitivom ispred kojega je prijedlog od izriče se građa. Na primjer, od kamilice, od mente. Izricanjem djelomičnosti genitivom glagolska se radnja odnosi na dio predmeta, a ne na cijeli predmet. Na primjer, kolača, čokolade. Dativom se izriče namjena, na primjer, idem pomoći prijatelju, i cilj radnje, na primjer, otići ću njegovoj kući. U rečenici može imati službu neizravnog objekta. Akuzativom se izriče predmet glagolske radnje. Poslala ti je knjigu. Akuzativ može imati službu izravnog objekta. Na primjer, nemam temperaturu. Može izricati mjesto, ne mogu s vama u kino. Ili vrijeme, uvijek je veseo pred ozdravljenje. Vokativom se izriče doziv, obraćanje ili oslovljavanje. Budući da je nezavisan padež, od ostatka se rečenice odvaja zarezom, odnosno zarezima. Lokativ izriče mjesto glagolske radnje. Na primjer, ležim u krevetu. U rečenici može imati službu neizravnog objekta. Instrumental može imati službu neizravnog objekta, a može izricati okolnosti radnje priložnom oznakom mjesta, vremena i načina. Kada odgovara na pitanje s kim, instrumental najčešće dolazi s prijedlogom s sa i izriče društvo s mamom, tatom, s ribicama, s učiteljicom, sa sestrom. Kada odgovara na pitanje čim, instrumental najčešće dolazi bez prijedloga s sa i izriče sredstvo. Na primjer, brodom, bojicama, flomasterom, biciklom, vlakom.